Posebno što je i najvažnije se uvidjelo, naime, motivacija pri provođenju treninga. I jedni i drugi su gotovo pa 30 do 40% motiviraniji nego kad rade sami treninge. I ono što se često puta događa upravo pri takvim aktivnostima, da se ona često puta za djecu koja imaju određene zdravstvene poteškoće organiziraju odvojeno. I zapravo i ovo je pokazalo da je ključ u svemu organiziranju zajedničkih aktivnosti. Taj problem odvajati. Da. Imamo trening, ovaj radimo to, odvajamo. I ovaj nastup na Zagrebačkoj karate ligi je bio jedan korak ka tome, gdje se vidjelo zapravo da ta djeca su stvarno stekli znanja i, ja bih rekao, prije svega imali su hrabrost nastupiti, jer gotovo, evo da pohvalim i svog kolegu iz centra Slavo Raška i gospodina Zenka Bodrožića koji je ispred centra osoba za komunikaciju. Naime, mi smo proveli 7-8 sati na psihološkoj pripremi djece iz centra kako bi nastupili, jer to doista nije za njih bilo lagano, ali učinili su nas ponosnima i sami ste vidjeli kakva je energija vladala u dvorani, koji pljesak su zapravo izmamili, ali i to su i zaslužili stvarno i svojim trudom i na treningu i onim što su prikazali na natjecanju. Dobro, možemo li konkretizirati stvar? Gledaju nas sigurno roditelji koji imaju jedan takav slučaj, kažemo to tako, razmišljanja, promišljanja kako uključiti djecu sa posebnim potrebama u jedan sustav vrijednosti što nudi sport. Koja su to djeca? Kakva su to djeca koja dolaze tamo? S kojim problemima? S obzirom da se radi o centru Slavo Raška, to su zapravo djeca sa oštećenjima sluha i govora u najvećoj mjeri. Međutim, postoje neke i neka druga zdravstveni problem. Međutim, nema nikakve zapreke. Dakle, kad mi imamo te zajedničke treninge, mi u klubu, ono što je važno, uvijek ćemo izaći u susret i naći mjesta za takve, jer kroz ovaj projekt je uključen niz volontera. Jer ovo je zapravo jedna lijepa edukacija za sve trenere u klubu koji su mladi, studenti su kineziologije. I oni zapravo kroz ovaj projekt, volontirajući i uključivajući se, dobivaju neku drugu dimenziju koju će, ja se nadam, kasnije implementirati kroz svoj život i rad. Ne samo na vrhunski sport, nego i za djecu s posebnim potrebama. Koliko je društvo, grad Zagreb prije svega, ali evo dok gledamo kadrove tih mladih sportaša, koliko je društvo socijalno osjetljivo? Koliko razumije problematiku? Pa ja bih rekao... Meni je drago da ministarstvo, na čelu sa gospodinom Željkom Jovanovićem, koje moramo pohvaliti, radi, osjetilo je i pronašlo je u stvari tu crtu u sebi da podrži jedan projekt. Koliko generalno, osim ministarstva, ima osjetljivosti socijalne? Ja bih rekao da postoji dosta velika osjetljivost, međutim, ključ je zapravo u pokretanju. Zapravo, jako teško je naći osobe koje takve stvari pokrenu. Kad se to pokrene, određena aktivnost, onda vi doista imate širok spektar ljudi koji se uključi. Dakle, ta početna motivacija je izdržati te probleme dok nešto ne krene. Mm-hmm. To je zapravo tu. A ja vjerujem i uvjeren sam u to, i to se i pokazalo, da su doista Hrvati i Hrvatice jako osjetljivi i da razumiju ovu problematiku, i mislim da nema nikoga ko ne bi podržao ovakve aktivnosti.